Znači ovako, jučer navečer je izašla van ta informacija da je HERA definirala ovu nabavnu cijenu plina. Znate i sami da sam to tražio prije nekoliko tjedana, da se s time ne čeka do zakonskog roka, a to je 20. rujna. Dapače, mislim, ima jako puno dezinformacija u ovoj cijeloj situaciji oko plina. Vi znate moje kritike uopće na taj cijeli natječaj. Pa evo, samo ću vam reći da su jedne dnevne novine, citirat ću sada, kažu: treba li Hrvatska energetska regulatorna agencija HERA poslušati zahtjev gradonačelnika Zagreba i već sada izaći s izračunom cijena plina u javnoj uslovici? Pa onda sami sebi odgovaraju u tom članku i kažu: ako bi poslušala Tomaševićev zahtjev, HERA bi prekršila zakon. Cijene plina za novu sezonu grijanja određuju se neposredno uoči 1. listopada jer su takva pravila, jer je to povoljnije za potrošače. A sad, jesam ja bio u krivu ili HERA prekršila zakon? Znači, tražio sam da to bude što prije kako bi bilo dovoljno vremena da građani razmisle da li će ići na Međimurje plin ili će ostati u gradskoj plinari Zagreb opskrba. I zadovoljan sam da je to HERA napravila. Napravili su to tek jučer navečer je objavljena cijena. Volio bi da se to napravilo još u srpnju, za to je tada bilo uvjeta gdje se gledaju te prošle cijene u odnosu na lipanj. Međutim, napravili su to jučer i sada imamo bitan faktor za cijenu. Međutim, i dalje fali još jedan faktor, a to su subvencije vladine, koje vjerujem da će biti sljedeći tjedan definirane i tek tada će se znati onda cijela formula. Međutim, što se tiče naše ponude prema građanima, odnosno gradskog plinara Zagreba opskrba, ona će ići sljedeći tjedan i tu ćemo se mi oglasiti prema javnosti, što se tiče naše ponude u odnosu na ponudu Međimurje plinara.